Dragi gledatelji, dobro večer i dobrodošli u posljednju emisiju u nizu Što vidiš u svom zrcalu. I moje ime je Zoran Pleško i večeras je i s nama gost Miroslav Đidara, pastor u mirovini i doktor teologije. Miroslave, dobro večer. Dobro večer. U proteklim emisijama govorili smo o zrcalu i nameće se jedno pitanje: zašto zrcalo? Miroslave, ranije smo razgovarali u našoj prvoj emisiji malo u vezi tvog životopisa. Između ostaloga, spomenuo si da si zajedno sa suprugom proveo neko vrijeme u Sudanu. Da. Nekako naša percepcija tog dijela svijeta, a riječ je o Africi, je da tamo puno toga nedostaje za jednog europskog čovjeka. Ima li zrcala? Da, nekih stvari ima, a mnogih nema, ali to je tako svuda u svijetu, nigdje nema sve što ima u drugom nekom kraju svijeta. Ima zrcala, ali nema ih svuda. Ja moram priznati, mi smo u kući imali nekoliko, ali putujući po Sudanu, po raznim krajevima, pa i onim najsiromašnijim, vidio sam da neki ljudi čak i nemaju ni zrcalo u kući svoje. Kako se onda snalaze? Pa uzmu neki predmet, recimo nekad u jedan sjajni lim pogledaju svoj lik, ili nekad u staklo, ako na kući neko ima staklo, njihove kuće često nemaju, ako žive u kolibama, onda nemaju prozore pa nemaju ni staklo. Dakle, snalaze se ili drugi kažu i pomognu im. Dakle, jednostavno nemaju i to ih ne brine previše. Pretpostavljam da si ti uvijek nosio svoje zrcalo sa sobom. Ja sam ga uvijek nosio, točno, ali mi se jednom prilikom dogodilo kad sam sa sjevera, gdje sam živio u Kartumu, putovao na jug. A jug je mnogo siromašniji. Bio sam u jednom zabačenom mjestu i tu sam prenoćio. I naravno, pošto nisam ponio svoje ogledalo, kad sam se ujutro probudio, ja prvo svi idemo pred ogledalo. Ja ga nemam. Što sad uraditi? Pokušao sam doći do prozorčića koji je bio tu na jednoj zgradi, a sva stakla su bila razbijena. Tako da ni to mi nije pomoglo da se gledam eventualno u staklo na prozoru. I onda sam došao na ideju, bila je jedna tamo kanta sa vodom. I onda sam još malo dolio, jer je bilo jako malo vode, dolio u tu kantu vode i onda sam se gledao u tu vodu, svoj lik, i onda sam se tako probao i brijati. Imao sam brijači aparat na struju, na baterije, i tako da sam se obrijao i donekle sam mogao vidjeti kako je to bilo brijanje i kako je bilo ili nije. I donekle sliku svoju, pa da sam ipak eto i tu potrebu zadovoljio, ali bilo je vrlo neobično. Da, čini se da neki puta smo navikli toliko na neke stvari da uopće ne razmišljamo o njima, a u stvarnosti su jako bitne. Točno. Da. I kada govorimo o ovoj našoj temi, u našoj prvoj večeri smo govorili o slici koju mi imamo o Bogu i o samima sebi. Jel? Zatim u našoj drugoj večeri smo govorili o tome na koji način je ta slika iskrivljena. Što nas čeka večeras? Večeras ćemo govoriti o tome da ta naša iskrivljena slika, ili kako smo mi to nazvali, razbijeno ogledalo u kome mi ogledamo sebe i vidimo Boga, ta slika u ogledalu je razbijena. Mi smo rekli da je to grijeh naružio, pokvario, i jednostavno naš život je sasvim drugačiji od onog kako nas je Bog stvorio. Mi večeras želimo otkriti, može li netko popraviti tu sliku? I molio bi da mi pokaže režija tu sliku. Može li netko popraviti našu sliku koja se razbila i da nam bude lijepa, ispravna, da vidimo sebe ispravno, Boga i ljude oko sebe. Dakle, to je tema gdje želimo vidjeti možemo li se vratiti u ono prvo stanje kada nas je Bog stvorio savršene i bez mane. Hvala ti, Miroslave. Evo, mi ćemo uzeti kratki predah na nekoliko trenutaka. Vjerujem da možda čak stignete i potražiti svoje ogledalo, a onda se vraćamo natrag u studiju i nastavljamo sa našom temom.
Evo večeras razgovaramo o tome kako popraviti svoju sliku u zrcalu. Miroslave, o čemu je riječ? A evo, večeras ćemo pokušati potražiti odgovor na pitanje kako to naše razbijeno zrcalo se može popraviti, odnosno slika iskrivljena u tom razbijenom zrcalu. Bog nije ostavio ljude same, sebi, nije ih napustio kad su pogriješili. Bog je mogao riješiti problem grijeha tako kad su prvi ljudi pogriješili, mogao ih je uništiti i onda sebi stvoriti druge, nove, koji će biti dobri, poslušni, koji neće pogriješiti. Ali budući da mi nismo stvoreni kao i sva druga bića na ovoj zemlji životinje, nego smo posebna vrsta, posebno dragocjeni Bogu, u prethodnom predavanju smo govorili da nas Bog zna po imenu. Bog je stvorio odnos sa svakim od nas. I Bog nije htio uništiti čovjeka pa stvoriti druga, jer ima posebnu brigu o nama. Kao jedan roditelj, kad ima zločestu djecu, on se ne rješava djece pa rađa drugu djecu. Mislim, to niko ne radi. Ajde, ako neko radi, to su zli to ljudi, to nisu više pravi roditelji. Dakle, Bog je toliko volio ljude da je napravio plan kako da on te ljude vrati ponovo sebi. Da ono izgubljeno što mi je Bog dao, onaj lik, onu moralnost, onu vrijednost koju je grijeh narušio, da ju ponovo vrati. I zato ćemo mi govoriti o tim koracima. Što je Bog učinio da nam pokaže da on i dalje brine o nama? I evo, jedan zanimljiv redak ovdje imamo iz Ivanovog evanđelja koji kaže: u početku bijaše riječ i riječ bijaše kod Boga. I riječ bijaše Bog. Ona u početku bijaše kod Boga, sve je po njoj postalo i ništa što postoji nije bez nje postalo. Ja moram priznati da kad čitam ovaj redak, da se pitam dobro što to znači. Ne? Znači, u početku ovo pa ono, pa ovo pa ono. Evo sad će možda zvučati kao jedan kritičan Biblije, ali ovo mi baš ne djeluje razumljivo. Da, djeluje filozofska misa o kojoj treba rašlaniti i razumjeti bolje. Ali pokušajmo. U početku bijaše riječ. Dakle, u početku, dakle prije, misli se na početak prije nego što je naš svijet stvoren. Bila je riječ, ali ovdje je riječ velikim slovom. To znači, odnosi se na Boga. A zašto se on naziva riječ? Jer je sve stvarao riječju. Bog je rekao, recimo, neka bude to i to. I to se stvaralo. Svjetlost, sunce, ribe, ptice i tako dalje. Dakle, Bog je riječju stvarao. To je prvo što je bitno što on hoće reći. Drugo, ta riječ je bila kod Boga, sa Bogom. Dakle, taj stvoritelj je bio Bog. Praktično, kod Boga sa Bogom. Ja? Ako govorimo o trojstvu, dakle tu je bio član tog trojstva stvoritelj. Dalje, u početku je bio, kaže, dakle bio je i sam Bog, on, i onda je još on bio sa Bogom. A onda kaže, sve je kroz tu riječ postalo, dakle što mi imamo na ovom svijetu, što mi vidimo, pa i što ne vidimo, golim okom postoji svijet koji je za nas nevidljiv. E, sve to nije samo nastalo, nego je to stvorio Bog. To je ta ideja. Praktično, sve je Bog stvorio riječju osim čovjeka. Čovjeka je isto Bog mogao stvoriti i kazati neka zemlja pusti iz sebe muškarca i žensko i to će biti jedan par. To će biti ljudi. Ne. Sve je stvarao na riječ, zapovjedi svojom, ali kad je došao čovjek, Boga je svojim rukama, kaže, načinio kako ne znamo, od praha zemaljskog. Bog se založio da on osobno toga čovjeka napravi, da pokaže koliko je on njemu važan i koliko je Bogu stalo do čovjeka i kaže da ga je načinio na svoju sliku. To smo rekli. E sad, kaže, nastavlja dalje u tom poglavlju, ta riječ, to je čak i veliko slovo sam trebao staviti, riječ je postala tijelom, znači utjelovila se. Bog, rekli smo da je riječ Bog, ona je postala tijelom, znači Bog nema tijelo, već smo prije govorili, kao i mi, ovo materijalno, ali se ta riječ materializirala. Znači uzeo je naše tijelo, našu ljudsku prirodu i kako ovdje kaže, postao je, nastanila se među nama. Dakle, Bog je postao čovjekom.
To je ideja cijelog ovog teksta. Dakle, Bog je sišao sa neba, tom grešnom čovjeku koji se pobunio protiv Boga, postao neposlušan, izabrao alternativnu istinu, jel, tako laž. E, Bog želi doći među te ljude i tu među njima živjeti i tu ih spasiti na njihovom terenu. Imam jedno kratko pitanje. Da. Kako? E, to je ključno pitanje. Nas nije mogao otkupiti život anđela. Dakle, anđeli su isto savršena i sveta bića, bez mane. Ali su stvorenja. I nije nijedan anđeo mogao umreti za čovjeka ili doći ga na neki način spasiti, jer je anđeo isto stvorenje. Dakle, jedini tko je mogao pomoći čovjeku jest stvoritelj, koji zna tko smo i koji sve može. E, tako je Bog javio se na jedan opet čudan način, poslao je svoga anđela koji se javio Josipu, Marijinom mužu. Evo sad smo u tom predblagdanskom božićnom raspoloženju gdje će se više o tome i čitati, govoriti, nadam se i dublje razmišljati. Ali evo, ovo je zgodna prigoda da upravo se osvrnemo i na taj detalj koji je jako bitan u planu spasenja, a to je Bog je došao među ljude, ali je najavio svoj dolazak. Istina, proroci su u Starom Zavjetu najavljivali da će doći Mesija, ali to nitko nije znao kad će doći. Pa su ga čekali, ali niko nije znao kada će doći. E sad, kad je došlo vrijeme, Biblija kaže kad se navrši vrijeme, Božje vrijeme, ne ljudsko. Znači, kad Bog odluči nešto, on to čini. I on obavještava Josipa. Možeš ti sad čitati koju poruku mu je anđeo rekao? Josipe, sine Davidov, ne boj se uzeti k sebi Mariju, ženu svoju, jer što se je začelo u njoj od Duha je Svetoga. Ona će roditi sina kojemu ćeš nadjenuti ime Isus, jer će on izbaviti narod svoj od grijeha njegovih. Eto, djevica će začeti roditi sina i daće mu ime Emanuel, što znači Bog je s nama. E, ovaj tekst jasno kaže, znači rodit će se dijete koje nije isto kao svako drugo dijete. I neće se roditi na isti način. Biblija kaže da se Marija i Josip još nisu intimno sastali do tada. Tek su bili pregovori o braku. A znamo da u tim vremenima, a i danas mnogi se drže te čednosti, dakle nema intimnih odnosa prije braka. Često se nisu ni poznavali. Tako je. Nisu se praktično, oni vjerojatno su na nekom, u nekom smislu, ali ne u smislu onom pozna ženu svoju, jel? Ulaze u intimne odnose. Dakle, kad je on dobio vijest da će ona roditi, zatrudnjeti, on je zapravo pomislio, pa ja se neću ženiti sa ženom koja ima dijete, a sa mnom se nije sastala. Svi to znamo, taj događaj. Ali u svakom slučaju, anđel mu kaže, nemoj ju ostaviti. Ona je poštena žena. Ovo što ona nosi u svojoj utrobi, to je sveto. To je začeto po Duhu Svetom. Ne od čovjeka. Dakle, tu je već razlika. Isus nije došao od ljudske volje, nego Božjom voljom. I još nešto. Kaže, zašto će on doći? Izbavit će narod svoj. Ko je njegov narod? Ne židovski narod samo, nego svi koji ga vjeruju. Doći će, izbavit će ih od grijeha, a naravno i od posljedica grijeha u konačnici. I onda kaže, daćete mu ime Emanuel, to znači Bog s nama. Dakle, taj koji će se roditi je Bog u tijelu. To je važna poruka, ne samo za Josipa. I sad kad u tim posebnim blagdanskim danima smo, kad ljudi razmišljaju o Božiću, trebaju razmišljati o tom Isusu, zašto je on došao? Ne toliko da se okupe oko jednog bogatog stola sa hranom i pićem, nego da razmišljaju što znači Isusov dolazak na ovaj svijet za nas osobno. Je li ta informacija o Isusovom rođenju došla samo Josipu i Mariji? Isto tako, taj isti anđeo koji se javio Josipu, on se javio i Mariji. Tako da nije bilo zabune da jedan ima informaciju, drugi nema. Dakle, i Marija je bila iznenađena, ali zadivljena, a i Josip također. Iz biblijskog izvještaja znamo da je to bilo još nekakvih događaja. Bilo je, svakako je bilo događaja. I pastirima se Bog javio, isto tako, ali opet preko anđela. Dakle, anđeli su tko? Službeni duhovi. I Bog ih koristi da prenose
poruke ljudima koje Bog ima na čudan način. Oni su nadnaravna bića, dakle neka druga dimenzija nego ono što mi možemo vidjeti i razumjeti, ali se oni mogu po potrebi prikazati ili mi bi rekli čak i materializirati u nekim slučajevima. I ta najava se i ostvarila. I kad se javio pastirima, ali javio se onda i cijelom svijetu time. Pa hoćeš biti dobar pročitati ovu poruku koju je anđeo pastirima, svako, pa i nama danas rekao. A anđeo im reče, ne bojte se, evo javljam vam veliku radost koja će biti svemu narodu. Danas vam se u gradu Davidovu rodi spasitelj, Kristi gospodin. I ovo neka vam je znano, naći ćete dijete što je povito u pelenice i leži u jaslama. U jedan put priduži se anđelu velika vojska nebeska koja je hvalila Boga i pjevala, slava Bogu na visini i na zemlji mir, ljudima dobre volje. Da, ovo je prekrasna vijest za čovječanstvo. Moramo imati na umu u kakvom stanju se nalazilo čovječanstvo. Tama, duhovna, robovlasnički sustav u ono vrijeme, jad i bijeda, možda na najnižoj točki u povijesti čovječanstva. Bog u taj duhovni mrak šalje svjetlo. Jer Isus na kraju je i to svjetlo, jel? Rađa se Boži sin. Dakle, Marija je samo bila nositelj tog svetog ploda. Jel? I ovdje kaže da će pastiri to moći naći ako idu na tu i tu adresu. Ono što je još ovdje zanimljivo, nebo je bilo spremno za taj događaj. Jer tu kaže da je nebeski zbor, anđeli su pjevali, slavili Boga. To je veliki događaj bio i za nebo. Bog se spušta na zemlju, uzima ljudsko tijelo, utjelovljenje ili kako to teolozi nazivaju inkarnacija. Dakle, uzima na sebe ljudsko tijelo, ljudsku prirodu. To je nevjerojatno kako se Bog ponizio da bi postao kao jedan od nas, da bi mogao ostvariti djelo otkupljenja. I onda prekrasna poruka. Slava Bogu na visini, a na zemlji mir među ljudima. Dakle, Bog želi donijeti mir, a mir može doći sa oprostom i sa obnovom. Dokle god smo robovi grijeha, nema mira. I zato Isus želi donijeti taj božanski mir koji djeluje ljekovito na čovjeka, ali isto tako i daje mu jednu nadu i osjećaj Božje prisutnosti. Ovih nekoliko redaka su pokazani anđeli kao netko ko donosi vijesti o Isusovom rođenju. Isus se svakako rodio prema biblijskom izvještaju. I što onda Isus radi? Isus zapravo radi onu ključnu stvar. Oni su ga samo najavili. Uh-huh. Isus, ne znamo o njegovom djetinjstvu mnogo. Vrlo malo, na jednom ili dva mjesta se spominje Isusovo djetinjstvo koje je na neki način obavijeno tajnom. Isus je odrastao u krugu svoje obitelji, nije bio javno izložen, kao i svako drugo dijete, ali zaštićen od vanjskih utjecaja. Njegova majka Marija mu je bila prva učiteljica i tako dalje. I kad je Isus došao u svoje pune godine, pred početak, dakle, dijela koje je trebao ostvariti, zašto je došao, došao je da ostvari plan spasenja, ali on je trebao odraditi jednu misiju. Imao je jedan plan, program. I tada Isus kao punoljetan i nakon kušnje, nakon krštenja, kad je bio kršten, odlazi u pustinju na kušnja o kojoj Biblija govori, gdje ga je Sotona pokušao kušati i prevariti ga, kao što je prevario Adama i Evu. Dakle, vidiš isto, Adama i Evu je Sotona pokušao prevariti sa lažnim vijestima, jel tako, alternativnom istinom. Sada je isto tako u kušnji pristupio Isusu. Htio ga je prevariti. Međutim, Isus je naravno uvijek se vraćao na Bibliju. Dakle, način kako se Isus borio protiv grijeha i Sotone, uvijek se vraćao na Božju objavu. Ne na ljudske predaje, nego na Božju objavu. I kaže, u pismu piše. Mislio je na Sveto pismo. Tako dalje. I onda on odlazi u sinagogu. Sinagoga u Nazaretu je bila mjesto i u mnogim krajevima gdje su se obavljali kulturni i duhovni sadržaji, kad nije bilo hrama. I Isus objavljuje, znači najprije kako je to bilo već u sinagogi, kad bi stariji ustajali i učitelji da uče, došao bi dječak, uzeo bi stare svitke, znači spise, i onda bi čitao tekstove iz proroka Izaije u ovom konkretnom slučaju, u kome je
se govorilo da će doći Mesija, da će donijeti slobodu, mir i tako dalje. I sad Isus, kad dječak taj čita te tekstove iz knjige proroka Izaije, Isus kaže sljedeće. Možeš to pročitati. Na meni je duh Gospodnji jer me pomazao, poslao me da donesem radosnu vijest siromasima, da navijestim oslobođenje zarobljenicima i vraćanje vida slijepima, da oslobodim potlačene, da proglasim godinu milosti Gospodnje. Ovo je Isusov manifest, program njegovog rada. On je na jedan sažeti način rekao zašto je on došao. On tu lijepo kaže, ja sam došao, pomazan sam, znači mene je Bog odredio, Otac nebeski, dakle nisam došao sam. On sad govori iz zemaljske perspektive. On koji je i Bog i čovjek u isto vrijeme. Naravno, to je jedna velika tajna i ne možemo, ako me to pitaš, da objasnim kako je to moguće, ne mogu, jer je to tajna. Jel? I on kaže, dakle, ja sam pomazan, ja sam odvojen za tu službu i on kaže, došao sam da donesem radosnu vijest kome? Siromašnjima. On se prvo obraća siromašnjima, ne samo fizičkim siromasima, nego i duhovnim. A gotovo svi smo duhovni siromasi. E, on misli o onima koji su u potrebi. Jer kad je netko siromašan, bilo duhovno, bilo materijalno, on je u potrebi. E, on zapravo, moglo bi to ovdje se reći, onima, došao sam navijestiti radosnu vijest, znači pomoći prvo siromasima, a onda i zarobljenima, da oslobođenje. Isto tako on misli na sve ljude koji su pali u grijeh, kao što smo to u prethodnom predavanju govorili. Svi sagriješiše, izgubili su slavu Božju. E sad on kaže, ja donosim radosnu vijest. Evanđelje zapravo je grčka riječ koja znači radosna vijest. Dakle, on navješćuje da će on donijeti vijest oslobođenja od čega? Od grijeha prije svega. Istina. Mnogi od njih su očekivali oslobođenje od Rimljana. Mm-hmm. Ali on kaže, ja se u politiku ne petljam, ja se neću miješati, ja sam došao da vas od mnogo većeg ropstva oslobodim, od ropstva grijeha. I onda kaže da vratim vid slijepcima. Opet duhovna dimenzija. Istina, on je to i u fizičkim osobama koje su slijepi, znači slabovidnim ili slijepim osobama, je on vraćao vid doslovno kako to se i kaže. Ali za njega još važnije je bilo da vrati vid onima koji su duhovno slijepi i da im otkrije istinu. To je srž njegovog propovjedanja, evanđelja, dakle, i onda da proglasim godinu milosti Gospodnje. Naime, nema spasenja grešniku bez milosti. Šta god mi uradili, kakve god žrtve podnijeli, na kakva god prošćenja išli ili ne znam kakva sveta mjesta da nešto zaslužimo, to ništa ne može pomoći za spasenje. Jedino oprost, milost koju Bog nudi, koju mi trebamo prihvatiti. Zato Isus kaže, nisam došao da svima koji zasluže ponudim spasenje, nego ja donosim milost sa sobom. Milost uključuje praštanje, ljubav, sućut. Dakle, to je praktično sažetak cijele njegove misije. Mm-hmm. Ima li još nekih izvještaja biblijskih koje govore o tome što je Isus činio, odnosno što mu je bila misija? Ima mnogo izvještaja i mi ćemo njih nekoliko spomenuti, jer želim na neki način pokazati što Biblija govori o tome tko je Isus i onda i što će on učiniti za nas. Jer ako ne znamo tko je Isus, njegovo porijeklo, recimo božansko, onda ne možemo očekivati da on napravi nešto što ne može jedan običan čovjek učiniti. Dakle, on nije običan čovjek, on je nešto posebno, a opet i čovjek, ali i Bog. I ovdje kaže se u ovom tekstu tu Ivan 1:1-3, dakle samo neke dijelove spominjem, znači riječ je postala tijelo, to smo čitali već i govorili, dakle ono utjelovljenje. Međutim, imamo isto još jedan tekst u Hebrejima poslanici koji je toliko jasan, a toliko dubok. Bi bio dobar to pročitati. Sin koji je ocjev njegova sjaja i otisak njegove biti, koji svemir održava svojom silnom riječi, pošto je ostvario očišćenje grijeha, sjede s desne strane veličanstva u nebu. Dakle, taj Isus koji se rodio kao mala beba, koji je odrastao kao i mi,
na izgled sve isto, ali on je bio Boži sin. I za njega kaže da je on ocjev njegove čije biti i sjaje. Ocjev sjaja Boga na nebu. Dakle, to je sad bitno. Jer Isus sad iz zemaljske perspektive je sin, a onaj na nebu je njegov nebeski otac. Ne Josip. Josip mu je zemaljski otac bio po zakonu. Ali zapravo Isusov pravi otac, pošto je on božanski sin, došao je s neba, rodio se tu, on ima nebeskog oca. Jel? I zato u učenašu kad kaže oče naš nebeski, on zapravo se poziva na svog nebeskog oca. Dakle, on je osjaj njegove biti. To znači da su istog sastava, iste genetike, monogenes. Jedini takve vrste je i Isus i Otac na nebu. Ista vrsta su Bog, jel? A opet ne mnogo boštu, nego jedan Bog, tri osobe. To sad nemamo vremena sve objašnjavati, ali ovdje je jako bitno gdje kaže, dakle, taj Isus koji je otisak biti božanstva, Boga na nebu, on održava svemir svojom silnom riječju. Dakle, vidite, onaj je svemir koji je beskonačan za nas. I njega je Bog stvorio. I ne samo to, nego ga održava. I kako ovdje dalje kaže, njegovom riječju nas očišćuje od grijeha i njegovim djelom. Dakle, on riječju kaže opraštam ti, a djelom otkupljenja koje on učinio, Isus za nas učinio, on zapravo ostvaruje to spasenje i kako ovdje kaže, vratio se nakon obavljenog djela ocu koji, gdje sjedi s desne strane. Mm-hmm. Ovdje imamo još jedan tekst, možeš to pročitati? Da, ona se istrgnu iz vlasti tame i premijesti u kraljevstvo svoga ljubljenog sina u kome imamo otkupljenje i oproštenje grijeha. Ovaj tekst, još to ću, on je savršena slika Boga nevidljivoga. Mm-hmm. Dakle, opet vidite, Boga ne može niko vidjeti i kad se mi pitamo danas kako Bog izgleda. Kako? Ne znamo. Ali Isus nam je pokazao kako Bog izgleda. Dakle, on je savršena slika nevidljivog Boga. Ko vidi Isusa, on može si sliku o Bogu stvoriti. Dakle, mi sad dolazimo do onoga, jel mi možemo nekakvu sliku izgraditi o Isusu, o Bogu. Pa, evo, tekstovi kojima smo govorili i koje smo čitali, i sad ovaj redak ovdje kaže da je on savršena slika Boga, onda je to, ja mislim, jedna odlična informacija kad nam Bog govori o sebi tko je on. Možeš pročitati ovo, sad zadnji taj redak. A mi svi koji otkrivena lica odrazujemo kao gledalo slavu Gospodnju, preobražavamo se u tu istu sliku, uvijek sve slavniju jer dolazi od Gospodina, od Duha. Dakle, kad govorimo o tome kako se ona naša razbijena slika može popraviti, ovdje sada nam otkriva Biblija kako mi se preobražavamo, dakle, u tu sliku. Jer mi sad, ako otkrivena lica, drugim riječima, između nas i Boga, Bog je uklonio, Isus je uklonio tu zavjesu nekakvu koja nas, grijeha, koja nas je razdvajala od Boga, i sad kaže mi otvorenog lica, otkrivenog, jel, gledamo Boga i mi odrazujemo njegovu lik u nama, u sebi. Kada? Kad se preobražavamo u njegovo obličje. Kako? Moralno. Sve one vrijednosti koje smo izgubili grijehom i doživjeli dekadenciju svoga života i ponašanja, Bog sve to vraća i mi se preobražavamo u Božje obličje, postajemo slični, ne znam, poštenje, pravda, istinoljubivost, ljepota karaktera. Dakle, mi pokušavamo, pokazujemo ljubav svakome i slično, čuvamo, brinemo o drugima i tako dalje. Prema tome, sve ovo govori da mi se preobražavamo u to Božje obličje, odnosno mi se približavamo slici koja je razbijena, kao što smo rekli. Mm-hmm. I ovdje, zadnji redak ovdje može. Jer kao što u Adamu svi umiru, tako će u Kristu svi oživjeti. Dakle, Adam nas je uveo u grijeh, Adam i Eva, jer Adam je predstavnik ljudske vrste, a Isus će nas oživjeti. Dakle, kroz Adama nasljeđujemo smrt, a kroz Isusa dobijamo život. Mm-hmm. Ovo možeš pročitati? Kako smo nosili sliku zemaljskoga, nosit ćemo i sliku nebeskoga, jer ovo raspadljivo treba da se obuče u neraspadljivost i ovo smrtno da se obuče u besmrtnost. Dakle, mi smo materijalne prirode, naravi, naše tijelo je od praha i u prah se vraća. Međutim, to je zato što se dogodio grijeh. Da nije bilo grijeha, ne bi čovjek nikad umro.
To je biblijska istina. Međutim, budući da se dogodio grijeh i mi nosimo sliku zemaljskoga, onu iskrivljenu sliku, sada kaže nosit ćemo sliku nebeskoga. Dakle, bit ćemo slični Bogu onako kao kakvi smo bili kad smo bili stvoreni. I to je odlična vijest za svakoga od nas. Imamo razloga vjerovati Bogu da ovo raspadljivo tijelo koje jednostavno postane prah, se obuče, kako tu kaže, u neraspadljivost i ovo smrtno u besmrtnost. Takvo je Kristovo tijelo. Krist je došao u našem tijelu, ali je uskrsno u besmrtnom tijelu. I Biblija kaže da ćemo mi imati tijelo, kad uskrsnemo u prvom uskrsnuću, tijelo jednako tijelu Kristovom. To je zanimljivo da će Isus zadržati, kako Biblija kaže, na neki način tijelo, ali tijelo koje je novo, uskrslo, besmrtno, da ćemo i mi imati kao i on takvo tijelo. To je prekrasna vijest za nas i zato imamo razloga vjerovati u to što Bog kaže. Ovdje kaže ovaj tekst, Boga nikada nitko nije vidio, jedino Isus koji je u krilu očevo, on ga objavio. Dakle, opet ovdje govori se da je došao Isus da nam objavi, da pokaže ko je taj Bog, da tu krivu sliku, iskrivljenu sliku, da ju popravi. I onda je Isus rekao Filipu, kad je Filip rekao, dobro, ti nama puno Boža, ti nama pokaži oca. A Isus njemu kaže, Filipe, toliko sam vremena sa mnom i ne znaš. Pa ko vidi mene, vidi oca. Opet govorimo o toj slici. Jako je Isusu važno da mi tu sliku o Bogu imamo ispravno. Jer će nas ona voditi u ispravno obožavanje. Što je jako, jako važno. I onda na kraju obećanje, oni koji prime Boga u svoje srce, oni će se nazvati djecom Božjom. Možeš ovo pročitati? Znamo da je Sin Boži došao i dao nam razum da upoznamo istinitoga Boga. I mi smo u istinitome, u Sinu njegovu, Isusu Kristu. Ovo je istiniti Bog i život vječni. Ovdje je jako važno ovo, posebno što sam požutio ovdje. Sin Boži je došao. Zašto? On nam je i dao razum. Gledajte, moramo čuvati svoj razum i upotrebiti ga ispravno. Jer i Sotona ima razum, ali ga upotrebljava za krive stvari. Mnogi ljudi su inteligentni, ali ne koriste svoj razum na dobro, nego recimo za loše, izmišljanje oružja, zla, otrova i tako dalje. Dakle, svoj um za zlo koriste kao što Sotona koristi svoju inteligenciju. Ovdje nas poziva da koristimo razum koji nam je Bog dao, da upoznamo Boga. Bogu je jako važno da ga mi upoznamo. Jer ako ne poznamo Boga, onda mi ne znamo kako ćemo služiti. Onda on za nas kao da ne postoji. I zato je ovo ključno i kaže ovo je istiniti Bog i on jedini može ponuditi vječni život. I onda kada je jedan mladić bogati došao Isusu i pitao, ajde mi reci šta ja trebam činiti da dobijem vječni život. Možeš pročitati što mu Isus odgovorio? Ljubi Gospodina Boga svojega svim srcem svojim, svom dušom svojom i svom pameti svojom. To je prva i najveća zapovjed. Druga je to jednaka. Ljubi bližnjega svojega kao samoga sebe. Dakle, šta Bog očekuje u toj obnovi lika u nama? Da se ponašamo, da razumijemo tko je Bog i kaže osnovno. Sve zapovjedi, 10 Božjih zapovjedi koja su moralna načela, Božji moralni zakon, mogu se sažeti u dvije. Ljubi Boga svojega i to ne onako površinski. Cijelim svojim srcem i bližnjega svojega kao samoga sebe. Sad dolazimo do one teze. Ako je naša slika o Bogu ispravna, bit će ispravna i u našem odnosu prema ljudima. Dakle, ona rješava problem ljudskih odnosa. Dakle, ljubav prema Bogu i ljubav prema čovjeku. Jel može nešto više biti? To je najviše što Bog traži od nas i zato Ivan kaže, koji se inače naziva Ivan ljubav, apostol ljubavi, zato što je o ljubavi mnogo govorio, iskusio je svoju ljubav, najmlađi učenik je bio, pa je Isus bio posebno drag. Tko ne ljubi, kaže Ivan, nije upoznao Boga, jer je Bog ljubav. Dakle, nemoguće da neko kaže, ja sam vjeran, ja vjerujem da Bog postoji. Čekaj malo. I đavo vjeruje da Bog postoji, kaže Biblija. Ali ga ne sluša, ne ljubi ga. Ako nekoga ljubiš, onda ćeš ga slušati i voljeti. Razvijaš jedan odnos. E, zato je bitno da shvatimo. Ne može biti raskorak između nekog teološkog znanja i poznavanja,
a s druge strane živimo suprotno. To ne ide. Dakle, moraju te dvije stvari ići zajedno. Kroz ove biblijske retke nekako se provlači ideja ljubavi i u jednom biblijskom retku je bilo spomenuto i odnos praktički, Božji odnos prema nama kao prema djeci. Mislim da ima jedan fantastičan primjer u Bibliji ima, u tome. Ima. Evo baš ovo primjer ću spomenuti ukratko. Svi smo vjerojatno čuli priču Isusovu parabolu, dakle ona se nije dogodila u stvarnosti, ali je takva da se mogla dogoditi. Isus priča priču o izgubljenom sinu. Ja ću samo onako u kratkim crtama. Jedna bogata obitelj, otac ima dva sina. Jedan odlučuje otići od svog oca, svojim putem. I odmah razumijemo da ta slika parabola se ne odnosi samo na tog sina, na tog oca, nego i na nas ljude. Jer zapravo je to slika. Ja bih rekao, to je možda jedna od najljepših slika koja ilustrira Božji plan sa čovjekom. Što Bog želi, kakav je Bog i što On želi o nama. Dakle, to je priča o Božoj ljubavi i odnosu prema nama. I taj sin odlazi, troši svoje imanje koje je tražio od oca i kada je rastrajbao sve, živeći u grijehu, on dolazi do svijesti da postoji njegov otac i da možda je jedino rješenje za njegov smisao života. Jer se našao među svinjama, nije imao šta jesti, pa je bio svinjar i onda je tamo i svoju glad sa dijeleći sa svinjama njihovu hranu. Pa ovo je najniže što je moglo jedno ljudsko biće pasti, posebno Židov, da čuva nečiste svinje. To je nevjerojatno. Ali i taj koji je najniže pao može doći k sebi, ima nade. On zna tko je njegov otac i onda on kaže ovo, možeš pročitati. U trenutku kad se osvijestio kako je nisko pao, a da ipak postoji njegov otac koji ga ljubi. Ustade dakle i otide k ocu svojemu. Već izdaleka ugleda ga otac njegov i sažali mu se. Potrča mu u susret, pade mu oko vrata i poljubi ga. A sin mu reče, oče, sagriješih nebu i tebi, nisam više dostojan zvati se sin tvoj. Dakle, vidimo kakvu odluku on donio. A kako otac reagira? Otac ne kaže, bitango jedna, gdje si bio do sada? Kad si sve potrošio, sad sam ti ja dobar. To ne kaže. Imao je 101 razlog otac da mu predbacuje, zar ne? I da uzme jednu toljagu, batinu, pa da ga još potjera. Ali ne, otac to ne radi. Ovaj otac u ovoj svoj priči je slika nebeskog oca. I naravno, kad je čuo to kajanje, što otac radi? Otac ga zagrlio i možeš pročitati šta je otac rekao njemu na to njegovo kajanje. A otac zapovjedi slugama svojim, donesite brzo najbolju haljinu i obucite mu je. Podajte mu prste na ruku i obuću na noge. Onda dovedite tele ugojeno i zakoljite ga. Održat ćemo radosnu gozbu i proveselit ćemo se. Jer ovaj moj sin bio je mrtav i živi, opet bio je izgubljen i nađe se. I stadoše držati radosnu gozbu. Hvala. Ovo je prekrasna slika onoga što će Bog učiniti sa nama. Vratiti nam izgubljeni status. Mi smo sada sinovi i kćeri Bože. Prekrasno obećanje koje će se ostvariti. Evo sada da nakratko rezimiramo što smo mi u ove tri večeri rekli. Prvo, rekli smo da je čovjek zapravo u mnogim filozofijama zapao i izgubio svoju sliku o Bogu. I onda smo rekli, evolucija govori da je čovjek od nižeg ka većem stvorenju išao, odnosno bićima. Međutim, Biblija nam kaže nešto drugo. Kaže da smo stvoreni na sliku Božju najprije, a onda se dogodio pad. Dakle, ne da smo od nule počeli prema višem ići, nego da smo bili visoko kao kruna stvaranja, pa se dogodio pad duhovni, materijalni. Ali onda, između onog gdje smo bili i onog gdje želimo biti, Biblija nam otkriva da je Bog premostio taj ponor između onog što smo bili i što trebamo postati. Isus je dao svoj život za nas. I naravno, to znači, tko je u Kristu, on je novi stvor. Dakle, obnovljeni lik naš, odnosno Božji lik u nama i naš lik, onaj koji smo imali kod stvaranja. Dakle, to je nešto prekrasno. Mi smo sada novi ljudi. I naravno, to znači da je slika Božja obnovljena u nama. Bog može tu razbijenu sliku našeg života
ponovo obnoviti, a zaboravimo na evoluciju i na te filozofije koje bez Boga pokušavaju naći neku budućnost. Zato Bog kaže svakome od nas, ljubim te ljubavlju vječnom. Nije, Bog nije netko tko nas voli samo kad smo dobri. On nas uvijek ljubi, ali ne odobrava ono kad činimo što nije dobro. Kao jedan roditelj. Ne sviđa mu se nekad što djeca nešto rade, ali on ih i dalje voli, jer su njegovi. Dakle, ljubim te ljubavlju vječnom. Evo, to je poruka za sve nas. Nemojmo zaboraviti, Bog je ljubav i on tu ljubav primjenjuje u mom i tvom slučaju. Miroslavi, moram samo postaviti pitanje. Mnogima je teško razumjeti Boga kao ljubav i brojne strahote koje se događaju oko Točno. Nas. Točno. A znaš zašto je to tako? Ako je, kažu ljudi, ako je Bog svemoćan, zašto nije uklonio zlo? Ne razumiju porijeklo zla. Ali ja još nisam nikad vidio da neko, kad se neko zlo dogodilo, da je krivio đavla, Sotonu, pa da kaže, e stvarno, taj đavo nam silno zna radi, baš ga mrzim. Nego svi krive Boga. E tu je problem nerazumijevanje zašto se zlo dogodilo. Bog je isto protiv zla, zato je ostvario plan spasenja. Zato moramo shvatiti da Bog nije izvor dobra i zla, kao što neki filozofski pravci uče ili teologije. Bog je izvor dobra, Sotona je izvor zla. Bog je došao u tijelu, dakle poslao Isusa koji je ovdje riješio problem grijeha i zla, što će se realizirati jednom u budućnosti. Dakle, samo Bog može popraviti tu našu sliku, krivu, razbijenu. Ono što mi moramo shvatiti da mi nismo u mogućnosti to napraviti. Ali nije ni Bog kriv zbog toga, nego naša slobodna volja. Bog nas je stvorio sa slobodnom voljom, slobodom izbora. I mi smo krivo izabrali. I tu su posljedice. Bog će riješiti, riješio taj problem, ali mi se moramo osloniti na Boga. Dakle, samo Bog rješava taj naš problem. I onda, ako je ko u Kristu novije stvor, da, naša razbijena slika može postati nova, lijepa, baš kao što smo bili stvoreni. Naš identitet, o kome smo govorili da je Bog otisnuo u nama, u našoj prirodi, u našem biću, svoj otisak, svojih prstiju, stvaralačkih prstiju, tu je naš identitet zapisan u stvaranju, a isto tako i u otkupljenju. Mi smo dvostruko Boži. Najprije nas je stvorio, pa smo otišli od njega, pa je platio cijenu svojim životom Isus da bismo mi mogli živjeti. Dakle, to je ljubav koja se ničim ne može izmjeriti. I zato, bez Boga sve je ništa u životu. A onaj tko ima Boga, onda i ništa ako nema, on ima sve. Ja ću samo jednu crticu reći. Jednom sam, kad god putujem pa hoću supruzi neku sitnicu kad idem dalje kupiti. Malu sitnicu da ju obradujem. I tako sam jednom prolazeći gradom u jednoj trgovinici sitnica ušao da nešto kupim. I zamislite, za 12 kuna sam našao one magnete za frižidere. To je sitnica, znamo da ona voli, ima ih puno. I vidim na jednom magnetu piše, tko ima ljubav, ima sve. Tko ima ljubav, ima sve. Ja to kupim njoj. Ona je bila sretna kao da sam je donio neku najskuplju stvar. A ja bih rekao, tko ima Boga, on ima sve. I ljubav i sve drugo što mu treba. I to je poruka za sve nas. Hvala. Miroslave, hvala ti lijepo za večeras i za sve ove večeri o kojima smo razmišljali. Dragi gledatelji, nadam se da smo vas potaknuli na razmišljanje, da smo vas potaknuli da otvorite Bibliju i potražite ove prelijepe retke koje smo i mi ovdje spominjali, da potražite i druge retke koje će vas ohrabriti da prepoznate i upoznate Boga kao Boga ljubavi i da eto možda donesete neke druge odluke, odluke koje će pomoći da se ta slika o kojoj smo svih ovih večeri razgovarali i govorili u nama može obnoviti. Mi vam želimo laku noć i pozivamo vas da pratite i druge programe Hope Channela. Do sljedećeg puta, doviđenja.